Treba biti jedan dozvoljeni četvrtak u svakom gradu. Vidiš nešto novo, znaš, i bendovi stvarno hoće doći svirat i mogu reći da je organizacija fenomenalna, da smo, evo, kao bend, kao član benda koji svira večeras, jako sam zadovoljan. Super je što se okupljaju mladi bendovi, super je bilo zadnji put iz cijele regije vidimo u jednom danu 3 super benda. Mislim da će danas isto biti ludica. To je u stvari scena koju treba podržati, scena koju treba dignuti i scena koja treba imati svoje mjesto općenito u hrvatskom tom nekakvom glazbenom miljeu.